Singapurci preuzeli ruski udio u Kuparima. Novi ministar graditeljstva Ivan Paladina za svojih 10% mogao bi dobiti 67,5 milijuna kuna. Zbrku pred dvorom ovaj put nije izazvala mačka, već bijela stolarija na vratima od milosti. Franković muzejima dao ultimatum, oni našli novo rješenje. Donosimo detalje programa 750. obljetnice Dubrovačkog statuta. Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Kupari bi napokon trebali ugledati bolje dane. Iz vlasničke strukture izišao je ruski poduzetnik Sergej Gljadelkin, prodavši svoj udio singapurskoj grupaciji Hotel Properties Limited. Singapurska tvrtka tako trenutno kontrolira 90% temeljnog kapitala tvrtke Kupari Luxury Hotels, a vlasnik preostalih 10% je novi hrvatski ministar graditeljstva Ivan Paladina, koji bi za taj postotak mogao dobiti čak 67,5 milijuna kuna. Ivana Smilović. Nada za obnovu Kupara došla je kad je singapurska grupacija HPL kupila 50% tvrtke Avenue Ulaganja, koja ima ugovor na 99 godina za pravo gradnje na državnom zemljištu. No poljuljala se nakon početka ruske agresije na Ukrajinu, jer je 40% bilo u rukama ruskog poduzetnika. Prije par dana ta ista tvrtka je kupila dodatnih 40% tvrtke Avenue Ulaganja, čime su praktično ruski kapital, odnosno ruski investitor je u cijelosti izašao iz vlasničke strukture tvrtke Avenue Ulaganje. Dakle, sva ona pitanja koja su se upravo u zadnje vrijeme odnosila na da li će ruski investitor, odnosno ruski kapital doći pod sankcije, a sve vezano za agresiju Rusije na Ukrajinu, ovim praktično se više ne dovodi to u pitanje. No činjenica je da projekt još uvijek ne napreduje željenim tempom, jer je krajem veljače trebala biti završena projektna dokumentacija, što se nije dogodilo. Upravo prošli tjedan na sastanku u Ministarstvu graditeljstva dogovoren je, vjerujem, ovaj ili sljedeći tjedan novi sastanak povjerenstva imenovanog od strane Vlade Republike Hrvatske za realizaciju projekta Kupari. Ja vjerujem, dakle ne mogu predicirati stvar, ali vjerujem da će doći do produljenja roka. Očekuje se da bi se rok mogao produžiti na godinu dana, a nacionalni mediji raspisali su se ovih dana o Kuparima zato što ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Ivan Paladina ima preostalih 10% udjela. Nagađa se da bi za taj postotak mogao dobiti čak 67,5 milijuna kuna. Povjerenstvo za sukob interesa zato je odlučilo da u projektu ne bi smio sudjelovati. Gospodin Paladina se izuzo iz svih ovih događanja vezano za Kupare, dakle on neće biti ni član povjerenstva, dakle neće ni kojim slučajem biti u nekom sukobu interesa. Umjesto gospodina Paladina član povjerenstva će biti državna tajnica u istom ministarstvu. Da li će doći do prodaje, da li će tvrtka HPL preuzeti tih preostalih 10% ili neće, dakle držim da u ovom momentu uopće nije bitno, to nije nikakva zapreka za daljnju realizaciju turističke zone Kupari. Kupari obnovu čekaju već godinama, a čini se da će pričekati još koju, jer nakon izrade projektne dokumentacije slijedi dobivanje dozvola, a tek onda na red dolaze stvarne aktivnosti na turističkoj zoni Kupari, ako negdje ne zapne u međuvremenu. Nakon rasprave o kućici za mačku Anastaziju, Kneževa dvor ponovno se našao u centru pozornosti. Na bočnim vratima Kneževa dvora, takozvanim vratima milosti, pojavila se bijela stolarija, zbog čega su negodovali brojni građani, a potom i sam gradonačelnik koji je muzejima postavio i ultimatum. Bruna Papić. Dubrovačka javnost ponovno se uzbudila. Blagajna u Kneževom dvoru, odnosno pregrada bijele boje na vratima milosti prije nekoliko dana, ponukala je čak i gradonačelnika na reakciju. Danas je ona obojana u zeleno, iz muzeja su poslušali gradonačelnika, ali se i opravdali. Kažu kako je izrađena od punog drva, a postavljena je još u doba prvih COVID restrikcija, kako bi se ispoštovale epidemiološke mjere, ali i kako bi biljateri bili zaštićeni od loših vremenskih uvjeta.
Obzirom da se radi o pultu napravljenom od prirodnih materijala koji se za radnog vremena muzeja prisloni na otvor vrata i po završetku radnog vremena izmiče i vrata se zatvaraju, ni u kom pogledu nije prouzročena šteta na kulturnome dobru. Tijekom ljetne sezone i dolaska organiziranih grupa stvaraju se velike gužve pred glavnim ulaznim vratima Kneževa dvora, pa je na ovaj način razdvojena prodaja ulaznica i kontrola vaučera i dukarda, koja je dosad bila na istom mjestu i predstavljala je problem. Cijeli problem nastao je iz razloga što se onakva pregrada ne uklapa u tradiciju i ambijent, obzirom da se radi o zaštićenoj spomeničkoj baštini. Naravno da istovremeno muzeji imaju potrebu prodavanja karata, odnosno ulaznica na izdvojenoj lokaciji kako bi što manje gužve bile na samom ulazu i to je opravdano. U mom razgovoru sa ravnateljicom pronašlo se jedno rješenje, dakle radilo se o jednom pomičnom pultu, nije bio aluminij kako se u startu prenijelo, zapravo bila jedna drvena konstrukcija, drveni pult, oni su ga sad pomakli, primjerenije postavili, on se nalazi unutra. Naravno da se povukla paralela s kućicom mačke Anastazije, koja se, budimo realni, puno bolje uklapala u ambijent dvora. Pozitivna je svakako reakcija gradonačelnika i na jedno i drugo, pa neka mu to bude nit vodilja u budućnosti za puno veće javne probleme. Ove godine navršava se 750. godišnjica donošenja Dubrovačkog statuta, a 2022. proglašena je godinom Dubrovačkog statuta. Ustanove u kulturi grada Dubrovnika, kao i brojne druge značajne kulturne, znanstvene i obrazovne ustanove, svojim su se prigodno osmišljenim programima priključili obilježavanju ove velike i značajne obljetnice. O kakvim je programima riječ zna Ivana Smilović. Bogatim programom obilježit će se godina Dubrovačkog statuta, čija je važnost nemjerljiva. Za nas je posebno važan, zato što je to dio našeg povijesnog identiteta. Jako je zanimljivo da su čak i obični ljudi, dakle ne oni koji su vladali, bili na vlasti, nego da je običan puk osjećao koliko je to blagodat živjeti u jednom uređenoj državi i sa stabilnim pravnim poretkom. A onda statut vam je pametan tekst u kojemu ima zgodnih elemenata koje neke bi se čak dale primijeniti skoro pa jedan kroz jedan, a drugi bi mogli poslužiti kao inspiracija za naše vrijeme. Zavod će zato kroz sljedeći period objavljivati baš takve crtice na svojim društvenim mrežama. No to je samo jedan od načina kojim će se obilježiti 750. godišnjica donošenja statuta. Tako su već krenuli tematski razgledi grada. Održavala su se dakle i za naše domaće posjetitelje i za strane na hrvatskom engleskom jeziku besplatno, dakle tijekom cijelog ožujka, evo i do kraja travnja također. Imat ćemo posebno još za onaj vikend 28. i 29. svibnja, onda ćemo napraviti jednu malu stanku tamo negdje do jeseni, tako trenutno planiramo. Tura je bila zaista izvrsno posjećena, reakcije su bile jako dobre. Evo da spomenem još jednom našu autoricu, vodičicu Lidiju Begić, koja je stvarno odradila sjajan posao. Sljedećih par mjeseci obilježit će niz radionica i predavanja o statutu, a u program su se uključile i Dubrovačke ljetne igre koje će u kolovozu u intrigantnoj scenskoj formi uprizoriti kako je statut nastajao i živio sa zajednicom, a uključit će i zainteresirane građane. Jedno od prvih događanja je upravo ovaj tjedan. Ono što nam predstoji, to je jedna zanimljiva zaista tradicija koja je zabilježena u dubrovačkoj povijesti, a to je da se pred Uskrs ili na Uskrs ili oko Uskrsa kapetanu, zapovjedniku broda koji je dolazi, odnosno u Dubrovačku luku, knez mu je poklanjao statut. Evo tako ćemo i mi u petak imati priliku gosti zapovjednika Norwegian Stara, kojemu će dubrovački gradonačelnik naravno simbolično pokloniti dubrovački statut. Središnja proslava godine statuta bit će upriličena točno na godišnjicu donošenja, 29. svibnja. Tom prilikom održat će se predavanje akademkinje Nele Lonze, te će se otvoriti središnja izložba, nakon čega će nastupiti Dubrovački simfonijski orkestar i Linđo. U Luci gruži jutros 4 kruzera na vezu, prizor uobičajen za predpandemijske predsezone. Večeras pristaje i peti. Dva kruzera uplovila su jutros u Grušku luku. Norwegian Star stigao iz Kotora, a kruzer Marina iz Grčke. U Gružu će ostati do poslijepodne. Putnički brod Marina dug je 239 metara, a širok 32. Norwegian Star već smo viđali u Dubrovniku. Izgrađen je 2001. godine, a plovi pod zastavom Bahama. Dug je 294 metra, a širok 32.
Prethodno su u Gružu plovili manji kruzeri Label del Adriatic i Aretuza, pa su trenutno na vezu 4 kruzera, što je optimističan uvod u sezonu. Pa evo, sretni smo i zadovoljni što smo danas ugostili našoj gruškoj luci praktično 2 velika i 2 mala kruzera. Tim kruzerima je došlo nekakvih 1600 gostiju u našu luku. Možemo reći da je ovo nekakav dobar preznak ili dobra najava nove kruzing sezone. Očekujemo nekakvih 350 ticanja, bar ovo što je u najavi. I ako prođe sve u redu i sve se ostvari, bit ćemo više nego zadovoljni, jer to će biti skoro preko 70% prometa iz predkoronske 2019. godine. U posljednja 24 sata imamo 82 nova slučaja zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 5592. Među njima je 542 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 26 pacijenata. Preminulo je 9 osoba. U našoj županiji u protekla 24 sata zabilježen je jedan novi slučaj zaraze koronom. Oporavilo se 40 osoba, u protekla 24 sata obrađena su 73 uzorka. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 12 osoba pozitivnih na koronavirus. 2 pacijenta su na intenzivnoj skrbi, a jedan pacijent je na respiratoru. U samoizolaciji 208 osoba, a u protekla 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. Cijepljenje svih zainteresiranih hrvatskih državljana za prvu, drugu i booster dozu u studentskom domu održat će se i u ovu srijedu od 8.30 do 11 sati. Na raspolaganju će biti cjepiva Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna i novoproteinsko cjepivo Novavax. Treba napomenuti da nije dozvoljena kombinacija ostalih cjepiva protiv COVID-19 s ovim cjepivom, te da se novo cjepivo može primjenjivati samo za prve, odnosno druge doze, koje se mogu primiti 3 tjedna nakon primanja prve doze istog cjepiva. Booster dozu mogu primiti sve osobe kojima je proteklo 3 mjeseca od primanja druge doze cjepiva Pfizer, Moderna i AstraZeneca, odnosno 2 mjeseca od primanja jedne doze cjepiva Johnson & Johnson. Mole se sve osobe koje dolaze na cjepljenje da ne dolaze na tašte kako bi lakše podnijeli cjepljenje. Navedenog dana neće biti cjepljenja stranih državljana. U proteklom tjednu na području Policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježena je jedna prometna nesreća s ozlijeđenim osobama, u kojoj je jedna osoba lakše ozlijeđena, dok teže ozlijeđenih osoba nije bilo. S materijalnom štetom zabilježene su 4 prometne nesreće. Provodeći mjere kontrole prometa, policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 451 represivnu mjeru. Najveća koncentracija alkohola od 1,69 grama po kilogramu izmjerena je u jutarnjim satima 10. travnja 38-godišnjaku, koji je s osobnim vozilom dubrovačkih registarskih oznaka zaustavljen prilikom prometne kontrole u ulici Branitelja Dubrovnik. Vozač je isključen iz prometa i prekršajno sankcioniran novčanom kaznom u iznosu od 10.000 kuna i tromjesečnom zabranom upravljanja vozilima B kategorije, što je ujedno i najveća izrečena novčana kazna u proteklom tjednu. Hrvatski radio, Radio Dubrovnik, obilježio je 80 godina postojanja. Na svečanosti su prisustvovali njegovi djelatnici i visoki uzvanici, a premijerno je prikazan i dokumentarni film o Radio Dubrovniku scenarista i redatelja Vedrana Benića. Više donosi Bruna Papić. Travnja 1942. službeno je započelo emitiranje državne krugovalne postaje Dubrovnik, današnjeg HRT-ovog centra Radio Dubrovnika. Rijetko tko se može pohvaliti s 8 desetljeća neprekidnog rada, ponekad i u uvjetima opasnim po život, ali radio je sve to premostio i opstao kao vječna veza slušatelja sa svakodnevnim zbivanjima. Čari radija se najbolje može opisati po tome što naši sugrađani kad nas sretnu na ulici kažu: jutro ste nam bili u dnevnom boravku. Dubrovnik je poslije Zagreba prvi dobio svoju radijsku postaju. Od tada se zajedno sa svojim gradom veseli i tuguje, budi, ide na spavanje i pravovremeno informira. Sve je to u dokumentarni film sažeo veliki Vedran Benić. Pričao sam priču 80 godina Radio Dubrovnika kroz sjećanja sugovornika, možete sami zamisliti koliko je tih sugovornika bilo.
Ono što se može reći je da sam radio film kao svjedok i sudionik. 20 godina sam radio na Radio Dubrovniku, pola radnoga vijeka, a od malih nogu sam dolazio u radio jer su mi i otac i majka radili na Radio Dubrovniku. Posebno velik značaj Radio Dubrovnik imao je tijekom Domovinskog rata, kad ni u jednom trenutku emitiranje nije prekinuto, a vijesti su išle svakih pola sata, kako bi građani ostali informirani. I to je jedan od dokaza radijske brzine i vještine, kao i toga da, koliko god se o tome pričalo, nikad neće izumrijeti. Zato što je najbrži, zato što vam dava mogućnost da budete negdje sa strane sakriveni, nevidljivi, a zapravo itekako vidljivi i prisutni i u principu i najčešće prvi koji izvještavaju o nekom događaju. Radijski ljudi znaju reći da su uspjeli onda kad slušatelj čeka da započne baš ta emisija, kad im glazbeni urednik pogodi baš tu pjesmu i na koncu kad se oni sami jave i zahvale. Radio je zaista jedan poseban medij, tu sumnje nema, neprestano ste u žiži javnosti, prvi ste. I kad se jednom, vjerujte mi, zaljubite u radio, onda to ostaje ljubav za cijeli život. Nekako ima tu neku posebnost. Radio je jedan i jedini. Riječi izgovorene u eteru iza sebe nose veliku odgovornost, glazba poseban umjetnički izričaj, a ljudi veliku ljubav prema onome što rade. A oni to rade već 80 godina. Za vikend je održan još jedan tradicionalni blagoslov motora u Čilipima ispred klubskih prostorija motokluba Dvije rote. Brojni vlasnici vozila su se odazvali i uveličali događaj. Motoklub Dvije rote je kao i svake godine organizirao roštilj za sve prijatelje. Ove godine za zabavu su se pobrinuli vokalno-instrumentalni sastav Dvije rote, Bobby Dona i Last Cares. Uz sve to bio je upriličen i mali sajam polovne moto opreme. Treći put u klubskoj povijesti, a drugu godinu za redom, stolno tenisači Libertas Marin Colora prvaci su Hrvatske. Doznali smo to nakon ovog vikenda i 20. kola HEP Super Lige u kojem su svladali Pulu s 3-0 i matematički oči zadnja dva kola osigurali obranu titule. Trojac Miho Simović, Filip Čipin i Tomislav Japec će 30. travnja i 1. svibnja igrati zadnja dva kola u Gospinom polju kada će biti proslava titule i podizanje pehara. Evo, jučerašnjom pobjedom u Puli, gostujućom, ostvarili smo ono najbitnije čemu smo težili cijelu sezonu. Naslov prvaka Hrvatske je ostao u vitrinama našeg kluba. Iznimno smo sretni i zadovoljni svi. Znali smo jučer da neće biti lagano, ali mislim da smo odradili meč na jednoj vrhunskoj razini. Samo jedan set smo im prepustili. Htio bih pohvaliti također Tomislava i Filipa, klubske kolege koji su sezonu odradili isto stvarno na jednom visokom nivou. Malo su nas mučile ozljede cijele sezone, ali ništa to ozbiljno nije bilo. Nastupili smo u svakom meču. Također liga je bila jako zahtjevna, dosta podjednakih klubova, konkurenti su također bili na visokoj razini. O ovome više večeras u 21 sat u sportskoj emisiji Južna tribina, kada razgovaramo i o održanom Final Fouru u košarkaškog kupa Ružice Meglaj Rimac. Raguza je poražena u polufinalu od Trešnjevke koja je na kraju bila osvajač, a o tome će nam govoriti već dobro poznati dvojac ove emisije, Karmen Miloglav i Iva Todorić. Stvarno loša utakmica s naše strane, ušli smo u tu prvu četvrtinu jako loše. Kasnije smo se nešto i uspjeli vratiti. Baš kad smo mislili da je to dogodila se treća četvrtina koja je bila još gora. I jednostavno bilo je preteško protiv Trešnjevke koja je stvarno kvalitetna ekipa koja ima jednu veliku širinu na klupi. Kasnije se to pokazalo jer su i osvojile taj Final Four. Vratiti, eto, nažalost, porast. Svi smo željeli obraniti titulu osvajanja kupa od prošle godine, ali eto, nije bilo moguće ove godine. Dodajmo i to kako donosimo detalje s odigranog derbi susreta Hrvatske Flag Football Lige između Dubrovnik Sharksa i Split Sea Wolvesa. Sve u 21 sat. A sada slijede servisne informacije. Ostanite s nama. S
Zbog radova na niskonaponskoj mreži sutra će bez struje biti Mokošica, ulica Bartola Kašića, kućni brojevi 3, 4, 5, 7, 9, 11 od 8.30 do podne. Dubrovnik, ulica Đura Basaričeka, Lastovska od kućnog broja 1 do 4, uz povremene prekide od 8.30 do 15 sati. Pelješac, mjesta Postup, Orebić, Kućište, Viganj, Lovište, Stankovići, Podgorje i Nakovanj od 10 do 14, te Smokovljani od 8 do 14 sati. Dubrovnik je i ove godine domaćin dramskim amaterima Dubrovačko-neretvanske županije, prijavljenim za Festival hrvatskih kazališnih amatera, koji prikazuje najkvalitetnija dramska ostvarenja amaterskih kazališnih skupina različitih kazališnih poetika. Smotra će okupiti kazališnu skupinu Kolarin i Metkovsko amatersko kazalište, a odigrat će se dvije komedije, Do posljednje kapi krvi i Drug lovac. Više informacija možete pronaći na Libero portalu. Dežurna ljekarna je Gruž. Hrvatska će uskoro u digitalnoj formi imati pohranjene sve izdane dozvole o gradnji i to zahvaljujući projektu Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, suradnji s brojnim tijelima javne vlasti i europskom novcu. Poslovne minute. Digitalizacija postojećih akata o gradnji na području cijele RH u iznosu većem od 23,8 milijuna kuna financira se iz Europskog fonda za regionalni razvoj, a realizira kroz projekt Informacijski sustav prostornog uređenja i njegovi moduli. Ukupne vrijednosti 131 milijuna kuna, od čega je 85% osigurano iz EU-a. Tako u povijest odlazi razdoblje izdavanja papirnatih građevinskih dozvola od 1968. do 2015. te one same. Ravnatelj Uprave za nadzor, žalbe, razvoj informacijskog sustava i digitalizaciju Daniel Meštrić podsjeća da su sve lokacijske, građevinske i uporabne dozvole, a izdane od uspostave modula e-dozvola 2015. do danas, već pohranjene u digitalnoj formi. Riječ je o više od 3,2 milijuna e-dokumenata, no u tijeku je skeniranje 2 milijuna dozvola. Zainteresirane strane za korištenje modula e-arhiva su praktički svi, stručna i znanstvena zajednica, a to znači i projekanti te referenti u općinama i gradovima, kao i svi investitori te građani. Ponovno zanimljive novosti iz svemira. Teleskop Hubble snimio je najudaljeniju zvijezdu ikada na 12,9 milijardi svjetlosnih godina. Objavljeno je novo veliko postignuće preko 30 godina starog svemirskog teleskopa Hubble. On je naime detektirao svjetlost koju emitirala najudaljenija zabilježena zvijezda do sada, nastala tijekom prvih milijardu godina nakon nastanka svemira. Najudaljenija je to zvijezda koju su astronomi ikada snimili. Ova je zvijezda toliko udaljena od Zemlje da je njezina svjetlost do nas putovala 12,9 milijardi godina, a danas je vidimo onakvu kakva je bila kada je svemir bio star tek 7% njegove trenutačne dobi, poručuje iz NASA. Na ovoj udaljenosti do sada su bili snimani samo klasteri zvijezda, ne i pojedinačne zvijezde. Današnji rekord za snimanje pojedinačne udaljene zvijezde također je držao Hubble, a postavio ga je 2018. godine snimivši svjetlo zvijezde iz doba kada je svemir bio na 30% današnje starosti. Kako je naglasio astronom Brian Welch, obično na ovim udaljenostima cijele galaksije izgledaju kao mrlje, a u njima se stapa svjetlost više milijuna zvijezda. Dodaje kako će proučavanje ove zvijezde biti prozor u doba svemira s kojim još nismo upoznati, ali je dovelo do ovoga što poznemo danas. To je kao da smo čitali vrlo zanimljivu knjigu, ali smo počeli od drugog poglavlja, a sada imamo šansu vidjeti kako je sve počelo. I ovaj tjedan predstavljamo podstanara azila na Žarkovici koji traži stalnu adresu. Prije 6 godina ovaj 7-godišnji pas Čipi stigao je na Žarkovicu. Na Žarkovicu je iskrcan. Čip je u tipu lovačkog psa, pa, ali nema baš neke lovačke vrline, pa mislim da je zato iskrcan jer nije baš dobar bio lovcima.
Čip je vrlo razigran, voli duge šetnje u kojima je vrlo aktivan. Dobro se slaže s drugim psima, no nije ljubitelj mačaka. Kad smo imali mačka tu, nije bio baš ono nešto prema mačku, pa ako bi se udomljavao, znači ne može ići u dom gdje ima mačaka. Mislim, ne bi bilo poželjno. Možda i se izgradi neko prijateljstvo u nekom čudu, ali mislim da bi bilo bolje dom bez mačaka. Budući da je ostavljen, Čip je utjehu našao u ljudima sa Žarkovice i onima koji mu poklanjaju svoje vrijeme. Čip je super s ljudima, ono, prihvaća odmah i nove ljude i veseli im se i u svakome vidi žrtvu za prošetat. Jako je dobar, ne poteže, ono, malo tu u početku samo dok krene šetnja, onda dalje super. Cijepljen je i čipiran, te spreman za novu obitelj koja ga neće napustiti. Sutra sunčano i malo toplije. Više vam donosi vremenska prognoza. Sunčano uz malu na oblaku, osobito sredinom dana i poslije podne. Na Jadranu je ujutro puhala slaba i umjerena bura i sjeverac. Potom na sjevernom dijelu jugoistočni i južni vjetar. U Dalmaciji sjeverozapadni i jugozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka većinom od 12 do 17 celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž 16, Mokošica, Gorica, Cavtat 15, Gruda, Župa, Dubrovačka 14, Metković 17, Ston 16, Ploče, Trsteno 15, Korčula, Lastovo 14, Mljet 12 celzijevih stupnjeva. Sutra sunčano i malo toplije. Ponegdje će biti male, poslije podne na kopnu i umjerene na oblake. Vjetar slabi mjestimice umjeren jugozapadni, na Jadranu i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura zraka na Jadranu od 5 do 10, a najviša dnevna u većini područja između 16 i 21 celzijev stupanj. Biometeorološke prilike će biti povoljne u cijeloj zemlji, stoga će većina ljudi nakon dobrog sna i noćnog odmora biti dobrog raspoloženja, koncentracije i radnog učinka. Boravak na otvorenom u prirodi bit će ugodan i zdrav. Poštovani gledatelji, toliko za danas u vijestima Libertas televizije. Hvala na pozornosti, do sutra, lijep pozdrav!